gospodina Anušića i gradonačelnika Ivana Radića. Obilazimo sad ovaj objekat da bi vidjeli da riječi su prešle na djela. Drugim riječima, evo, došli smo do objekta koji je maltene u završnoj fazi i ja se nadam da evo među vama vidim buduće članove proizvođačke organizacije korisnika ovog našeg prostora. Thank you.